došli u City. Samo na vaš zahtjev posjetili smo porodični dom dječaka Jovana Aleksića u podgoričkom naselju Zagorić i na licu mjesta se uverili da to što Slavu iz Podgorice, kako ga već zovu, lijepo pjeva, jeste dar od Boga. A sve druge vrijednosti koje posjeduje ovaj 11-godišnjak rezultat su ulaganja roditelja koji su mu i najveća podrška u takmičenju Pinkovi zvijezdice. Vodimo vas kod Aleksića. Imamo noćni život uz koji neminovno ide dobar provod, ali i alkohol. Provjerili smo kada su posljednji put naše poznate ličnosti pretjerale sa alkoholom. Tija je poznati pjevač Alen Islamović. Zanimalo nas je da li mu smeta kada ga danas u medijima nazivaju bivšom rock'n'roll zvijezdom, šta ga je podstaklo da piše autobiografiju i komu je najviše zamjerio koketiranje sa narodnjacima. Združimo se i jutra na istom mjestu u isto vrijeme sa nekim drugim temama i zanimljivim gostima. Ćao! Noćni život uz koji neminovno ide dobar provod, ali i alkohol. Provjerili smo kada su posljednji put naše poznate ličnosti pretjerale sa alkoholom. Tija je poznati pjevač Alen Islamović. Zanimalo nas je da li mu smeta kada ga danas u medijima nazivaju bivšom rock'n'roll zvijezdom, šta ga je podstaklo da piše u City. Samo na vaš zahtjev posjetili smo porodični dom dječaka Jovana Aleksića u podgoričkom naselju Zagorić i na licu mjesta se uverili da to što Slavu iz Podgorice, kako ga već zovu, lijepo pjeva, jeste dar od Boga. A sve druge vrijednosti koje posjeduje ovaj 11-godišnjak rezultat su ulaganja roditelja koji su mu i najveća podrška u takmičenju Pinkovi zvijezdice. Vodimo vas kod Aleksića.